Nove razvojne politike, kako izići iz krize, tema je bila 4. gospodarskog foruma Splitsko-dalmatinske županije kojeg je organizirala Agencija za obnovu i razvoj RERA SD. Očigledno je kako postojeće razvojne politike ne daju rezultate, rekao je ravnatelj javne ustanove RERA Jozo Sarać. Mi smo jednostavno prisiljeni tražiti nove razvojne politike, nove mogućnosti, iskoristiti nove kapacitete, mlade obrazovane ljude, utvrditi makroekonomske ciljeve, napraviti akcijske planove za realiziranje svih tih makroekonomskih ciljeva. Gospodarski forum RERA je organizirala pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, a iako je financijski potpomognuto od strane ministarstva, nitko od ministara nije došao. Nije cilj ove manifestacije kritiziranje nikoga. Dakle, vidite po strukturi govornika da svi ovi govornici su u jednom aktivnom dijelu svoga profesionalnog i životnog puta radili u realnom sektoru. Dakle, mi moramo oslušnuti što je to potreba realnog sektora, koje su to njihove potrebe, koji su im to zapreke na njihovu putu prilikom realiziranja makroekonomskih ciljeva zadanih od struke i od službene politike. Ekonomski analitičar i jedan od izlagača na forumu Ljubo Jurčić smatra kako ova vlada nije u stanju izvući državu iz krize, te kako je vrijeme za promjene. Za reformu fiskalne i monetarne politike sami administrativni posao je negdje oko 6 mjeseci. On treba stupiti u roku godinu dana na snagu, nova fiskalna, nova monetarna politika i u roku 2 godine ti uzroci krize se onda otklone. A u međuvremenu i paralelno s time se donesu politike kako povećati domaću proizvodnju koja će biti povučena iz domaće potrošnje i supstitucije uvoza i povećanja izvoza. To se isto može napraviti u 2 godine. Tako da mi za 2 godine možemo zdravo stabilizirati domaće gospodarstvo i nakon 2 godine raditi one dugoročnije reforme. Jurčić smatra kako vlada nije na vrijeme detektirala uzroke krize, pa ih ne može ni riješiti. Nije postojalo razumijevanje u izvorima krize s jedne strane, a kad ne postoji razumijevanje u izvorima krize, onda je zapravo to i ne postoji nužni uvjet kako napraviti politiku za rješavanje tih uzroka. O odnosu fiskalnih politika Hrvatske i Europske unije izlagao je Damir Novotny, koji se slaže kako su promjene nužne, jer je ovakva politika dovela Hrvatsku do titule najgore ekonomije u Europskoj uniji. Promjene moraju biti usmjerene prema javnom sektoru za otvaranje prostora za privatna ulaganja i privatni sektor. Europska unija pri tome ima vrlo važnu ulogu, osobito u kontekstu politika, fiskalnih politika. Dakle, taj institucionalni okvir, institucija prekomjernog proračunskog manjka, procedura prekomjernih proračunskih deficita će natjerati i hrvatski javni sektor da dovede svoje financije u red. Splitsko-dalmatinska županija na izlasku iz krize radi i samostalno. Primat su ulaganja u poljoprivrednu proizvodnju i IT tehnologije. Mi jačamo sektor poljoprivredne proizvodnje u najširem smislu od marikulture do ratarstva, do vinogradarstva, maslinarstva itd. I tu imamo niz mjera i programa, kao i područje visokih tehnologija i tu imamo nekoliko programa i stimuliramo start-up firme. Promjene su potrebne, slaže se Ževrnja, ali su one prije svega u razmišljanju. Moramo se svi korijenito mijenjati, moramo, mislim, od lokalne razine, općinske, gradske, županijske, posebice državne razine, ministarstava, javnih poduzeća, javne uprave, apsolutno mijenjati svoj stav i odnos prema vrijednostima, prema poduzetnicima, biti puno brži i učinkovitiji. 4. gospodarski forum Splitsko-dalmatinske županije privukao je u amfiteatar Splitskog ekonomskog fakulteta veliki broj poduzetnika. Hoće li se upravo na ovom forumu pronaći recept izlaska iz krize, pokazat će vrijeme pred nama. Prije 500 godina turske vojne postrojbe u naše krajeve dolazile su u osvajačke vojne pohode, u čemu su im se stameno opirali sinj i klis. Danas turska vojna mornarica u Splitsko-dalmatinsku županiju dolazi iz mirnijih, prijateljskih razloga. Turski ratni broj Iskenderun uplovio je u splitsku vojnu luku Lora kako bi na putovanju obučavao kadete. Svrha ovog projekta je trening i obuka naših kadeta. Treniramo ih za vrijeme plovidbe, ali ovo je također prilika da upoznaju nove kulture, običaje i nove ljude, kao što su dobri Hrvati. Turski kadeti će u iduća 3 dana imati i slobodnog vremena za posjetiti i razgledati Split, te, kako je dožupan Luka Brčić rekao, potrošnjom potpomoći izlazak iz recesije. Voditelj ove turske ekspedicije privatno nije imao priliku posjetiti naš grad, no čuje o njemu samo lijepe stvari.
Split je prekrasan grad. Nikada nisam bio u Splitu do sada, ali za Split znam, jer sam o njemu čuo samo dobre stvari. O prirodnim ljepotama, o ljudima i povijesti. Luka Brčić je turskim gostima predstavio županiju, pohvalio njene prirodne ljepote koje privlače sve veći broj turskih turista, te ih upoznao s projektima na kojima županija inzistira. Ovakvi posjeti su vrlo vrijedni i korisni i za razmjenu vojnih iskustava i za promicanje turističkih vrijednosti, rekao je Brčić. Potrebno je da naša Hrvatska ratna mornarica surađuje sa ostalima, da dolazi do izmjene iskustava. U svakom slučaju danas sa turskom mornaricom jedni i drugi smo NATO savez. Znamo koliko je bitno za svako vrijeme, za svaki prostor imate sigurnost, imate mir, bilo koji razvoj gospodarstva, da ne govorimo o turizmu. Besmisleno je o njemu govoriti ako nema sigurnosti i u tom kontekstu pozdravljamo ovakve susrete, njih će i nadalje biti i sa turskim mornaricama i sa svim drugima. A s druge strane, evo, vidjeli ste da su oni zadivljeni ljepotom i kulturnom baštinom ovog područja. Mi smo turistička destinacija, mislim da svatko od nas u svakom vremenu i u svakoj situaciji mora koristiti i tu jednu usmenu propagandu, jer ako je Splitsko-dalmatinska županija u posljednjih 2 godine, kada je riječ o dolasku turista u Hrvatskoj, jedna od vodećih, zasigurno i ovo je jedan od načina gdje se može dati obol da taj broj bude još više uzlaznoj putanji. Predstavnici županije i članovi Turske ratne mornarice razmijenili su prigodne poklone, a Luka Brčić je Turcima poručio kako očekuje makar onoliki broj turskih turista ove sezone koliko ih je krenulo u bezuspješno osvajanje njegovog Sinja.